Vjerujem da svaki roditelj doista želi da njegovo dijete postane sretna i zadovoljna osoba. I možda da počnem sa pitanjem, a koliko smo mi kao djeca u biti zadovoljni sa roditeljstvom koje smo prošli u svojim ranim godinama? I ako malo provrtimo, postoje li stvari kojima smo bili povrijeđivani? Možda drugim riječima da pitam, da li bismo željeli da naša djeca s nama imaju nekako toplije, bliskije, bolje odnose nego što mi danas imamo sa svojim roditeljima? Ovdje nikako ne želim reći da su naši roditelji nešto krivi u tom smislu, ali želim naglasiti da je proteklo stoljeće iza nas bilo prepuno pokušaja, bilo u znanosti, u psihologiji, da se razviju razne metode i tehnike kako bi se odgajala i kako bi se trebala odgajati djeca. I mi smo u biti sve te tehnike ili mnoge od njih nekako, da kažem, osjetili na svojim leđima. Kad pogledamo te metode koje su imale za cilj podići, odnosno odgojiti, bolje rečeno, poslušno dijete. I onda je ideja da je dobar roditelj onaj koga dijete sluša. I to vjerujem da nam je svima jako dobro poznato. Druga ideja je, koja se isto tako spominje kao jedna nedobra krajnost, ono što se zove permisivno roditeljstvo, dakle kada se djetetu dozvoljavalo da radi sve što želi, što također se pokazalo da nije nikako bila dobra varijanta. Dakle, ono što se nameće kao pitanje je u stvari, a kako u biti uopće podizati dijete, a pogotovo kako podići sretno dijete. Naš zadatak roditelja bi bio u stvari da razumijemo što to ono stvarno treba. Da kažem najjednostavnije, da dobijete neku biljku na poklon, prvo biste pitali da li da smije biti na suncu, koliko je treba zalijevati da bi ona rasla i izrasla u svoj potencijal. No kada dobijemo dijete nekako se ne pitamo oko toga, no ajmo reći da je dobra vijest da se danas zna. Naime, uz proteklih godina, 10-15 godina se poprilično iskristaliziralo kroz novu znanost o privrženosti, povezanosti, što je to što u stvari dijete treba za svoj cjeloviti razvoj. Dakle, mi danas puno toga znamo, ali društvo još uvijek nekako nije akceptiralo te spoznaje. One su negdje u nekim centrama, negdje u nekim knjigama, ali to nisu knjige kako postići da dijete da. To su one knjige koje obično volimo kupovati zato što su kratki savjeti. Danas imamo mogućnost doista shvatiti, spoznat, upoznat, razumjeti vlastito dijete, razumjeti njegova ponašanja, pogotovo ona ponašanja koja su kritična ili zahtjevna, nelogična, koja stvaraju zahtjevne situacije. I ono što se događa je kada promijenimo ono što vidimo, da kažem način razumijevanja djeteta, kada umjesto zločestog djeteta vidimo dijete koje ima potrebu, teškoću, nemogućnost prodaje, frustracije ili nešto slično, u stvari naša reakcija prema njemu se mijenja i polako postajemo onaj roditelj kakvog to dijete istinski treba i očekuje.